Nakon pobjede u proteklom kolu, trenutno 13. plasirana Zagora na svom je terenu dočekala hrvatski Vitez. Za momčad koja drži drugo mjesto ljestvice, a razliku na tablici, gosti su na kraju i demonstrirali na terenu te kući ponijeli 3 boda, a mrežu domaćina napunili sa 4 pogotka. Do prvog su stigli već u 8. minuti, netko je od domaćih u kaznenom prostoru Zagore igrao rukom. Sudac Jurica Matoš pokazao na bijelu točku, a s nje je siguran Karlo Torbarina i to je 0-1. Za njega je to 5. pogodak ove sezone. I Zagora je do svoje prve prilike stigla iz prekida. Iz kuta je ubacio Petar Petranić, na drugoj vratnici Mile Čaleta, međutim gađa preko vrata. U 20. minuti novi udarac iz kuta i ponovno velika gužva pred vratima Viteza. Prvo je pokušao Santino Jurišić, pa još jednom Čaleta. Ništa od toga. 15 minuta kasnije gosti dolaze do drugog pogotka, jednookomitu loptu u kazneni prostor šalje Mario Pedišić, a u mrežu je posprema Mateo Rončević. Za njega je to 4. pogodak ove sezone. Pokušali su gosti još jednom u 43. ovaj put opalio je sa 20 metara strijelac prvog pogotka, međutim lopta ovaj put ne ide u okvir gola. Najbolju priliku za smanjenje prednosti imali su domaćini pred sam kraj prvog dijela. Dobar centaršut Jurišića za Dragu Gabrića, brani Marko Ivančić i rezultat ostaje nepromijenjen. U drugom dijelu ponovno su gosti odmah od samog starta preuzeli inicijativu, a od 53. minute došli i do 3. pogotka. Strijelac je još jednom Torbarina. To mu je sada 6. pogodak sezone. 4 minute kasnije još jednom pokušavaju gosti, pucao je ovaj put Rončević s ruba kaznenog prostora, nedostajalo je preciznosti. Njemu možda je, ali nije zato Roku Juriću, precizna duga lopta za njega i to je velikih 0-4 za hrvatski Vitez. Za njega je to ovo sezonski prvijenac. Posljednju priliku za ublažiti ovaj visoki poraz domaći je sastav imao u 86. minuti Jurišić za Dina Baradu koji puca, međutim nije to veći posao za Ivančića. Završilo je Zagora hrvatski Vitez 0-4. Gosti će u sljedećem kolu dočekati dubrovački Gošk, dok Zagora ide na gostovanje kod Sloge.